uvijek kada sve to zboravio na prostor Republike Srpske, to je danas uvijek praznik. Žao mi je što nisam stigao danas da budem u Mrkonjiću, ali ranije smo imali zakazano osvećenje temelja hrama u Aleksandrovcu, ali evo, iskoristio sam priliku da mu poželim dobar boravak ovdje, da kažem da narod u Republici Srpskoj je vjerujući, da je posvećen Srpskoj pravoslavnoj crkvi. I ovo o čemu je bilo riječ, to je da na mnogim mjestima gradimo nove hramove i nove objekte. Mislim da samo je ovoj eparhiji, ja mislim da se gradi negdje oko 40-50 novih hramova. Tako da, pored onih 300 izgrađenih u zadnjih 15-20 godina, govori o tome da to ne bi bilo moguće da to narod neće. Donacije i ono što narod okupljajući oko hramova naše crkve apsolutno želi jeste da vidi to. I drago mi je što naša saradnja je dobra i uvijek je stabilno društvo i Srpska nacionalna zajednica tamo gdje je vlast i gdje crkva apsolutno nemaju neki poseban problem, gdje zajednički djeluju na tome da očuvaju mir i stabilnost i to radi. Hvala njegove svetosti, vladiki Jefremu, zato što sam imao priliku da evo i ovim satima provedem s njima i da se na neki način još ne samo okrepim, nego i jačam svoje opredjeljenje za borbu za narodni i nacionalni interes.